učenica 7. razreda. Drugo mjesto Ajla Drobić, učenica 7. razreda. Prvo mjesto Arna Dedić, učenica 9. razreda. Jezik moj bosanski neobičnih riječi ima, možda se on baš i ne sviđa svima. Bio je tu za vrijeme Kulina bana, za vrijeme mojih djedova pa do današnjih dana. Puno je lijepih bosanskih riječi, da ih mi njegujemo, niko ne može da nas priječi. Pentre, kaldrma, bošča i ponjava, tu su nas učili djed i nana. Jakija, duvar, sahan i džozluke su naše stare riječi bosanske. Jezik je najveće bogatstvo. Čovjek vrijedi onoliko koliko jezika govori, jer su jezici mostovi među ljudima, ono što nas povezuje. Međutim, samo jedan jezik čovjek naziva materinji. Materinji jezik je, kao što sam naziv kaže, jezik koji govori naša majka. Prvi jezik koji dijete usvaja i osvaja. Kažu, zatriješ li jednom narodu jezik, zatrio si narod, a ljepšeg i bogatijeg od bosanskog jezika nema. Jezik su misli, osjećaj, potrebe, dio osobnosti svakog čovjeka. Snaga i moć jezika je da se njime može iskazati ono najiskrenije u čovjeku. Patnja, bol, ali i sreća i radost. Stoljećima su moj jezik htjeli ugasiti, kao i moj bosanski narod, ali nikada im nije pošlo za rukom. Stoga je i bosanski jezik kao njegov narod patnički, ali na kraju ipak konačni pobjednik. Zadaća svih nas je nastaviti njegovati i braniti svoj jezik, kao što su to naši preci radili, prije nego su nam ostavili kao nasljedstvo jedan od najljepših darova na svijetu, naš jezik bosanski. Govori i kad svi odu, samo govori i ne zaboravi. Jezik naš zaboravljen neće biti, sve dok ima oni što će ga spominjati. Do kraja vijeka, do kraja svijeta i zapamti. Ponekad ga trebaš i sakriti, jer ima oni što ga hoće uništiti. Jezik moj bosanski, moj je jezik bosanski, ja sam ime ponoski, neki mi ga i čuvam i u srcu donosim. Ja sam svim bosanski, Bosne stoljetine Bosne, među česlenjama vidjelice. Svih sam zemlji je vod, Bosna je jedna jedna, Bosna je jedna, Bosna je nikom ne smije da doživi ovaj mnogo. Ili možda ne. Možda dušu za njeg tvoriš, a možda u prijekoru prestaješ da ga voliš, ali ne možeš da prestaneš da ga govoriš. Pjesme što se zapravo tuče. U mom narodu zlatna su zdanja, majčina tiha šaputanja. Iz te riznice, iz te škrinje, dragocenosti i svetinje. Učim i pamtim za sva vremena, znanje bez koga ni mene nema. Sve što naučim darujem svijetu, da budem cvijet u tom buketu. Od sada neka sve to bude, riznica znanja na svetu. Od vajkada su narodi Bosne govorili svojim jezikom. Onim jezikom od majke koja je na njim pjevala baje i slava. Dočekivala i ispraćala
plakala i šutila. Od vajkada je jezik naroda Bosne bio samo njihov. I niko, jel nitko im nije uzeo tu čarobnu nit postojanja. A da su pokušavali, jesu. I to uzduž i poprijeko, iznutra i izvana. Ali jezik je uvijek ostao onaj od Kulina Bana. To je jezik naroda Bosne, kojim govore jel šute, kojim pjevaju jel se ljute. I nije mi svejedno što moj jezik oni drugi žele uzeti. I ne mogu ja to podnijeti. Jer kako ću volan reći da sam iz Bosne, a da na njenom jeziku zboriti ne umijem? Moj jezik nije bošnjački, nije ni srpski, a nije ni hrvatski. Već je moj jezik bosanski, golemi, zvonki, pitki. I nije me briga što đah kad na sabahu uz bosansku kahvu tamo neki na minderlucima zbore da sam ja bez jezika. Nije me briga. A kako bolan? Pa ja jezikom svojim razumijem što oni tamo akšamluče, polijegani na šiltaka. Oni govore svojim jezicima, a ja ih razumijem na bosanskom. Njima ja poručujem na svome, a oni me razumiju svojim jezikom. Pa kako bolan jezika bosanskog nema? Ja na bosanskom i plačem i drečim, i rondam i ječim, i pjevam i dozivam, i šapćem i vičem, i mislim na bosanskom. Mnogi misle da ne misle na njih, a ja mislim tako glasno na sav avaz. Ja na bosanskom jeziku najljepše šutim, pa eto im nek prevode kad ja na bosanskom šutim. Mogu prevesti kad kriknem i kad brisnem. I baš me zanima kako to zvuči na drugim jezicima. Nek prevode, samo nek prevode. Jeka me obuzima od prevođenja i odzvanja od Drine do Une, od Mura do Save i još više i još dalje. Od bosanskog jezika boljeg nema, bosanski izvor srebra i zlata. Na bosanskom pjevaju i kata, i zlata, i pata, još od vremena Kulina Bana.